10 godina ova brzobrodska linija vozi na udaljene zadarske otoke. Najsjevernije smjestila se Silba. Ljeti vrvi od života. Plaže, apartmane, restorane popuni čak 7000 turista. Od 391 prijavljenog stanovnika, zimi ih je tek 200-tinjak. Iako 30 milja daleko, u administrativnom smislu Silba je zadarsko naselje. Da, mi smo zadarski kvart. A najviše što nam smeta je što nemamo brodskih linija. Nismo povezani toliko dobro kao što su gradski kvartovi povezani. Imamo jednu liniju za doći, jednu liniju za otići dnevno. I nemoguće je raditi u gradu, živjeti na Silbi. Ne, čak ni u školu ići. Uz sve svoje probleme Silba živi. Azurno more bogato ribom, zeleni otok koji ne poznaje promet. Ljeti su čak i bicikli zabranjeni. S prvim danima jeseni idiličnu sliku narušava početak građevinskih radova. Kad završi 1.9. počne dolaziti građevni materijal. Kamion na kamionu. I tu je iskrcaj, pa imamo više tih kamionov ovako nego ih ima Gaženica. To je nenormalno. Da bi turizam cvjetao, radove valja pretrpjeti. No nije buka kamiona jedino što tišti ove Silbenke s adresom u Rijeci. Nepravedan odnos Zadra prema rodnom im otoku peče ih ko živa rana. Pomozite nam, ne možemo mi sami. Sve šta god se inkasira u Silbi, to završava u Zadru. A Silba je puna gosti, to znate brojiti. A pare nam date za nešto, ne znate. Ljudi dolaze, ne gori u selu ništa, nijedna žaruja, oni lampadinom gredu. Če su to gosti? S lampadinom da ide u selo, to je sramota. Da imali barem... lipo nešto? Imali lipo, a što? Lipo je bilo dok smo bili mladi i dica. I pruge smo imali, i sve smo imali, sad nemamo niš. Mi smo bili povezani s Rijekom i zimu i ljeto. Bili smo sa Pulom, sa Trstom, s Venecijom, Koprom, a sada ništa. Zadar. 2 godine Silbenjani nisu imali mjesni odbor. Posao je volonterski, a problema nebrojeno. Na nedavnim mjesnim izborima vlast je pripala nezavisnoj listi 5 djevojaka. Na Silbi smo zatekli tek jednu. Htjeli smo neke promjene koje smo zapravo, kojima smo diskutirale stalno na kavama, svakodnevne, za boljitak svakodnevnog života. Htjeli smo biti ta promjena i naravno ne možeš samo pričati o tome, nego smo htjeli vidjeti da li mi stvarno možemo nešto pridonijeti tome. I možete li? Malim koracima, ali vjerujem da možemo. Bolja brodska povezanost, novo trajektno pristanište, vodovodizacija, sanacija odlagališta otpada. Rajski otok na sjeveru arhipelaga hitno treba remont. No više od svega, Silbi treba dobra volja zadarskih otaca.